Zašto si izabrao MMA? Pa nisam ga izabrao, upao sam u njega. Kak si upao u njega? Radio sam kickboks i odao sam, 2-3 dana prije meča su me pitali još da radiš MMA, pa rekao sam da, pa sam upao u tu cijelu priču. Što te privuklo MMA-u, a da te odvuklo od kickboksinga? Sve, male rukavice, pogotovo. Ko ti je najveća inspiracija? Dida. A ko ti je najveća inspiracija, na primjer, u ringu? Možda neki borac? Pa nek bude Krokop. Što bi pobjeda u ovom showu značila za tebe? Šta bi značilo? Puno. Što puno? Da, početak velike karijere. Koji ti je najveći strah što se tiče ovog sporta? Ozljede. Jesi li se suočio dosad sa nekakvom ozbiljnom? Da. Kako se nosiš sa tim teškim trenucima kad dođe do ozljede? Pa moraš da primiš moment, ne možeš ništa da promijeniš na tom. Koja je tvoja tajna da ostaneš jak u glavi čak i kad ti je teško? Moraš da vjeruješ u sebe, da sve je lagano. Da. Imaš li neki ritual prije borbe? Pomolim se. A imaš li nešto što ti donosi sreću? Ne. Koliko često ideš na WC prije nego što uđeš u ring? Zavisi koliko kila skidam. Okvirno. 2 puta. Boriš li se više instinktima ili glavom? Pa zavisi od protivnika, kakav je on. Ako hoće da se tuče, onda vjerovatno manje glavom, ali ako je taktički, onda glavom, da. Misliš li da si impulzivan? Da. Na kakvom primjeru to najbolje vidiš? Pa ako sam me neko isprovocirao, da ide haos. Dakle, još uvijek si mlad, reklo bi se. Pa da, vjerovatno ću ostati. Da se radi film o tvom životu, tko bi te glumio? Moj brat. Jel on glumi ili... Ne. A ličite pa zato? Pa ne, znam možda da glumi, možda ima talent. Ali da je neki glumac u pitanju? Nemam pojma, ne znam glumce. Po čemu te tvoji prijatelji i bližnji najbolje znaju? Pa da kažem to što mislim. Dakle, direktna si osoba? Da. Jel te to ikad uvalo u neku nevolju? Je, dosta puta, previše. Kako se nosiš s tim situacijama kad dođe do toga? Pa moraš da riješiš onda problem. Bi li htio razviti neke vještine zbog koje te probleme rješavaš glavom, a ne tijelom? Pa ne, dobro je tako kako je. Kako prođeš svoje slobodno vrijeme kad ne treniraš? Spavati i šeta psa. Kako psa imaš? Pomaranca. Opiši sam sebe u 3 riječi i objasni zašto si ih izabrao. Iskren, disciplinovan i lud. Zašto si izabrao te 3? Zato jer je tako. Sad si malo već upoznao dečke, što bi ti rekao ko je najsmiješniji od njih? Pa svi su na jednu stranu smiješni. Neće vam biti dosadno u kući? Ne, ne mislim. Što ti planiraš donijeti u kuću? Pa da nikad neće biti, dosadno. Bi li se radije borio protiv 10 kokoši ili 1 klokana? 1 klokan. A ko će pobijediti u bitci između 1 gorile i 100 muškaraca? Pa zavisi ko su 100 muškarca. Dakle, ako su MMA borci... Zavisi koji. Misliš da bi 100 MMA boraca moglo izgubiti od 1 gorile? Pa 100 Krokopa ne bi moglo. Što je najčudnija stvar koju nosiš u svojoj torbi za trening? Ne znam, ništa. Ništa? Ne. Tampon, špricu? Ne. Što je nešto neobično o tebi što možda ni tvoji prijatelji ne znaju? Imaš li neku tajnu, neku vještinu za koju niko ne zna, neki interes kojem niko ne zna, pleteš možda? Ne. Ne. Ništa. Sve se zna ovdje. Što bih htio da ljudi nauče o tebi iz ovog natjecanja? Pa da život nije tako teško, da moraš stvari uzeti lagano i onda će biti sve super. Koju stranu sebe želiš najviše razviti i pokazati? Borilačku stranu.